Spomenici prošlosti, bili oni svjetovni ili crkveni, u javnoj uporabi ili u privatnom vlasništvu, ostaju svetinje naroda. Oni pripadaju svim sljedećim generacijama i imaju biti luč u tami sadašnjeg meteža. Takav pristup kulturnim i povijesnim vrednotama imao je profesor Đuro Sabo, koji je umro 2. svibnja 1943. godine u Zagrebu. Poslije školovanja u Zagrebu i Beču, zahvaljujući preporukama svojih gimnazijskih profesora, Sabo je otišao na specijalni konzervatorski studij u Nürnbergu, nakon čega je počeo njegov rad na spomenicima hrvatske kulturne baštine. Veliki zaljubljenik u stari Zagreb, proučavatelj fenomena urbaniteta u hrvatskoj povijesti, kritizirao je moderne rekonstrukcije, a posebno rad Hermana Bollea, nazivajući ga zlosrednim utamaniteljem naše katedrale i svega što mu je došlo do ruke. Najviše svog znanja skupio je u dijelu Stari Zagreb, u kojem je opisao razvoj grada od najstarijih vremena sve do kraja Prvog svjetskog rata. Nakon što se istaknuo u organizaciji Pariške izložbe o Hrvatskoj, Zagrebačko poglavarstvo imenovalo ga je ravnateljem Muzeja za umjetnost i obrt. Od ostalih dijela zapaženi su srednjovječni gradovi u Slavoniji i Hrvatsko Zagorje. Đuro Sabo pješice je obilazio područje sjeverozapadne Hrvatske i kao vrstan fotograf snimao dvorce i kurije, od kojih neke poznajemo samo iz njegovih fotografija. Zahvaljujući radu profesora Sabe, Hrvatska je dobila prva suvremena topografska izdanja spomenika kulture.